Dobrodošli svi u naš dom. Izvoli da uđite. Kao što već svi znate, inače obilazak doma, kako se to već na hrvatski zove, home tour, to rade svi već kad je kuća sređena. E sad, ja ću normalno napraviti to malo drugačije nego što je. Ja ću vam pokazati sad kad je kuća nesređena, kad smo u ogromnoj baušteli, tako da onda kad je sredimo imate jedan video koji je znači bio prije sređivanja. I jedan nakon, kako će u stvari u konačnici to izgledat. Pa evo, dobrodošli, ako vas zanima, nastavite gledat. Ovo je znači naš hodnik, u kojem je trenutno kompletna bauštela. Pločice smo stare izvadili, zidove stare, sve odlijepili, tapete. I tako to. Eno, vidite, moj muž tamo lijepi ukrasni kamen na zid. Mališan mu tu pomaže. Nadamo se da će to danas biti završeno što se tiče bar tog ukrasnog dijela. Ja. Ovdje nam je tu jedan mali WC za goste, možete slobodno pogledati, isto ništa specijalno. To je sve bilo tako kako smo kupili kuću. To je sve znači sad u toku sređivanja i uređivanja. Onda ćemo prvo tu dnevni boravak da odmah riješimo taj donji dio. Dnevni boravak je jedna od najsređenijih prostorija u ovoj cijeloj kući. Pa onda možete misliti što vas sve čeka, kakav ćete kao svidjeti. Ništa, evo to nam je stol tu na kojem ručamo, doručkujemo i tako. Tu mi je jedna komoda u koju spremam svoje nekako posuđe. Šta ja znam, tu nam je jedan veliki balkon na kojem se nadam da ćemo kad otopiti piti kavu. Da, ovo nam je peć, tu se lijepo grijemo, naš kaminčić. Balkon nam ima pogled na naše dvorište i na susjedstvo, ali je trenutno jako, jako hladno i zima. Tu su znači nekakve stolice i stolovi koji su još uvijek, kako bi rekla, prljavi i prašnjavi, jer ne stignemo to sve napraviti. Evo, svi koji mene znaju, znaju da sam ja ljubitelj cvijeća, to su moje orhideje, ruže i sve ostalo cvijeće koje ja imam. Eto vidite, zavijese, to je bilo u sklopu kuća kad smo kupili, to će naravno doći druge kad ovu svu bauštalu završimo. Onda nam dolazi kutna garnitura, znači gdje mi provodimo najviše vremena, gdje odmaramo se, gledamo televiziju. Naravno od dječaka, njegov, nije Porsche, ali Mercedes u kojem se on vozi. I eto, vidite, tu su nam ove pločice spremne za postavljanje. Da. Ništa, eto, podovi su isto novi, prije su bili tu stari tepisoni, ne znam da li vidite, ali ovo je bila moja želja, ja sam to vidjela kod nekih stranih youtubera da imaju dosta slične ovakve podove, pa sam eto pokupila ideju. Ništa, sad vas vodimo kuhinju, koja je isto tako katastrofalno užasna. Moja banka. Eko. Učite, kuhinja je znači totalno, kako bi ja rekla, nije u neredu, mi smo to koliko toliko počistili, ali ja mislim, kuhinja možete i vidjeti, isto tu su stare pločice koje ćemo sve znači vadit, razbijati, naravno kad kuhinju budemo mijenjali, to ćemo sve sređivati, jer kažem, to je eto isto, sad je to totalno takvo stanje, znači kako je bilo kad smo kupili. Da. To je to. Ništa, sad idemo na gornji kat gdje su nam sobe. Stepenište nam je isto tako, evo vidite, za uređivanje pripremljeno. Ali ja sam svoje dobijeno cvijeće za useljenje u našu kuću, već sam ga postavila na mjesta gdje neće toliko biti oštećeno. Tu sam stavila neke naše fotografije, uspomene.
Ništa, idemo onda gore. Tu su isto naše slikice, znači naš dječak kad se rodio, njegovo odrastanje svaka godina, znači ja kad sam bila mala, naše vjenčanje, isto nekakve uspomene naše. I eto, dobrodošli na prvi kat. Evo još jedno cvijet, još jedan cvijet, a to svi vi možete vidjeti da ja obožavam cvijeće. Tako da će ga posvuda biti, to je sad još ništa. Šta će to biti kad to sve malo sredimo, jel? Ništa, volim isto ovako svakakve nekakve ukrase. Mi imamo tu stvarno sreću što u Njemačkoj ima dosta ovih trgovina sa ovako svakakvim ukrasima, natpisima i baš se može dosta toga izabrati. Ništa, ajmo sad u kuponu. Kuponu isto ništa nismo radili, to je isto sve kupljeno, staje čak i ove police i ormarića, sve je to bilo već tu dobijeno. Eto, kupaona nam se sviđa zato što je stvarno renovirana, pa nemamo baš toliko puno nešto za raditi. Uglavnom tuš, kabina, već za školjka, sve ono što je u stvari jednom kupatilu potrebno. Jedina ćemo ovaj tu dio mijenjati, znači gdje ogledalo i ovo. To je to što će biti promijenjeno. Ali to ćete sve vidjeti u narednim videima. Kako budemo mijenjali, ja ću to sve snimat da budete lijepo svemu obavješteni. Ovo je znači jedna manja soba, to je trenutno soba zvana Urnebes, zato što tako izgleda. Tu su stvari samo znači nakrcane i nabacane jer nismo više znali kud. Uglavnom, to su igračke od našeg malog Kaljevića. To je ono, njegov nered. I neke naše stvari koje će, nadamo se, dobiti mjesto kad za njih napravimo mjesto negdje. Ništa, evo sad vas vodim u susjednu sobu, to je isto još jedna soba, tu boravi moja sestra. To je njezin urnebes i kaos. Ali uglavnom, eto vidite, soba jedne tinejdžerke, šta može drugo posjedovati nego šminku, cipelice, torbice i svakakve te gluposti, jel? Tako da, eto. To je njezina oaza mira. Da, isto nekakvi ukrasi, to nije kupljeno, eto to sam sama radila, moj ručni rad. To eto kad sam tek došla u Njemačku, pa kad sam bila u procesu učenja njemačkog, kad nisam imala... Evo ništa, dođite lijepo sad u našu spavaču sobu. Evo isto je u procesu sređivanja, mi smo to koliko toliko namjestili, ovo je znači... moj stari komad namještaja koji se meni jako sviđa, volim te starinske stvari, samo što eto u transportu nam je malo se ogrebalo, ali dobro, mi to sve budemo na ljeto popravili. Ništa, ovo je ormar od mog sina, njegove stvari, naš spavači dio ogromni u kojem uživamo. Naš ormar još jedan, tu je nekakav regal s mojim cipelama, s svim registratorima, još cipela, da. I eto, ne znam, vidite, isto još uvijek su neraspakovane kutije, tu naravno torba za teretanu, to mora biti tu na dohvat ruke. Torba znači na posao koju trenutno koristim i eto, to je to što se tiče naše spavače sobe. Ništa, idemo sad još na gornji kat, e sad se pripremite na urnebe, znači i na katastrofalno. Pogledajte samo stepenice, mislim, to su bili oni tepisići, ako znate, oni kao u polukrug, ne znam kako se to zove, poljepljeni. Ovo je dijelo moje sestre, ja sam rekla da to pokuša skinuti, ona je to skinula, tako da je, eto, vidite, ljepilo ostalo. To je sad idući posao za mog muža, da to sve ošlajfa, da to sve skine i naravno prelakira. To je znači sad potkrovni dio kuće, potkrovlje koje je neuređeno, koje planiramo isto tako urediti pa napraviti nekakav prostor za moju sestru ili tako, već ćemo vidjeti šta će tu u stvari biti. Ne znam, evo kao što vidite, to je isto sad stanje kako je kupljeno, izolacija je postavljena, znači samo ćemo metat, ne znam, ili rigips ili već nešto čim budemo zatvarali. To krovni prozori su isto već postavljeni,
Laminat je već kupljen za ovaj dio, znači samo trebamo naći vremena kad ćemo to sve postaviti. Eto, ne znam. Pogledajte malo. Ukvala. Već ja imam par nekakvih ideja u glavi, ali kažem, treba imati za sve to vremena da se napravi. To je problem. Ništa, sad idemo u znači prizemni dio kuće da vam pokažem još taj dio, tako da imate cjelokupnu sliku u stvari tog našeg prostora kako to izgleda. Eto. Ništa, evo idemo sad u ovaj donji dio kuće, znači u prizemni dio, pa ću vam i to malo pokazati. Znači isto su nam stepenice, evo ovim sam vam tepisićima govorila, to je tako bilo kroz cijelo stepenište, pa smo mi to skidali, onda je ostalo onako ono ljepilo koje sad se treba otkloniti. Ništa, evo ovo nam je prizemni dio, tu su isto tri i po, ajmo reći, prostorije. Ovo nam je tu prostorija, znači koja ima onu, one, kako se to zove, karnistere, jel ono, kao nekako skladištenje za grijanje. Inače, grijanje nam je na lož ulje, tako da smo i s tim zadovoljni. Ovo je, znači, trenutno moj vešeraj. Kao što možete vidjeti, veš mašina, sušilica, kištra, naš frižider, perilica za suđe, to su sve nekakve stvari koje u stvari trebaju biti u kuhinji, ali eto, pošto ćemo kuhinju raditi, pa smo onda to stavili tu dok ne budemo to sve sređivali. Ovo je dio, trenutno, svaštarija ili ti alatnica od mog muža i nekakve naše stvari koje u stvari moraju ići u onu kućicu u dvorištu ili u garažu, vidjet ćemo gdje ćemo to sve smjestiti. To je sav potreban alat za njegove, znači radove i sve što on treba. A vidjeli ste, treba ćemo dosta dok sve sredi. I onda imamo tu još jednu prostoriju, znači koja će isto ići laminat, moramo postaviti i uglavnom sav taj namještaj i taj sav džumbus složiti. Eto, to je što se tiče toga. Znači, imamo jako puno prostora, što nam je isto bilo vrlo bitno, ali imamo dosta toga i za urediti. Sreća naša je, što ja ne znam eto koliko ste vi svi upućeni, ali ovdje u Njemačkoj su kuće, kuć su strahovito skupe, ali tu jako su, znači, je potrebno puno ulaganja i renoviranja što se tiče nekakvih osnovnih stvari, znači stolarije, ne znam, prozora, vrata, krovišta, fasada i sveg ostalog. Mi smo imali tu sreću da smo stvarno uspjeli naći nešto što je već bilo postavljeno, znači svugdje je nova stolarija, grijanje i tako to. Evo idemo sad malo u dvorište, iako je hladno, užasno. Evo vidite, to je sad sve zabrljeno jer Siniša je ovaj u poslu, ali uglavnom eto, to ćemo isto sve sređivati kad za to dođe vrijeme. I eto, tu nam je dvorište, to ćemo isto još sve sređivati, ali to ću sve snimat kako i šta budemo radili, tako da imate ovaj baš uvid u sve. Eto, ja sam baš, kažem, ja sam gledala puno tih home tourova, što stranih youtubera, što nekakvih naših, odnosno iz susjednih zemalja, i kažem, svi snimaju to kad je sve već kuća sređena, kad je to sve tip top, ali meni je ovo baš fora da vi vidite, jer mislim, ovo je realnost života, nemamo svi sređene kuće tip top, nemamo svi, ne znam, 100 onih malih jastučića po kutnim garniturama i tako to. Mislim da je ovaj moj home tour jedan od, ajmo reći, rijetkih, mislim, većina što nas ima doma, i to meni je cilj. Mislim da snimim i vama, mislim, trenutno stanje i ono kako šta budemo radili i renovirali, da vam pokažem u stvari šta smo mi to izmijenjali, kako je to izgledalo prije, a kako to izgleda, znači, nakon sređivanja. Eto, to je to. Puno vam hvala što ste gledali i veliki pozdrav svima.